Dragi gledatelji, dobra večer. Ovo su središnje vijesti za jedan televizije. Osmero hrvatskih državljana koje vlasti Zambije sumnjiče za trgovanje ljudima, dopušteno je da se brane sa slobode. Uvjet da izađu iz pritvora u kojem se nalaze više od mjesec dana je da polože jamčevinu od 20.000 zambijskih kvača, odnosno oko 1.000 eura po osobi, te da ne napuštaju tu afričku zemlju. Uz to morat će se redovito javljati policiji i regulirati svoj boravak u Zambiji. Pušteni će biti čim ispune tražene uvjete, a iduće ročište u redovnom sudskom postupku bit će 23. siječnja. Zagreb i Banovina bili bi ljepši nego što su bili do dvaju snažnih potresa koje su ih zadesili 2020. godine, kada bi ih se rekonstruiralo tako revno i tako često koliko premijer Plenković rekonstruira svoju vladu. No što je tu je, iza nas još je jedna rekonstrukcija. Iz vlade su otišli ministar Ivan Paladina i kolegica mu Nataša Tramišak. Njeno ministarstvo, ono regionalnog razvoja i fondova Europske unije, preuzeti bi trebao dosadašnji tajnik u ministarstvu Šime Erlić, dok će ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine vjerojatno voditi Branko Bačić. Evo što od novog ministra očekuje zagrebački gradonačelnik kada govorimo o postpotresnoj obnovi. Kao gradonačelnik sam grada Zagreba godinu i pol. Ovo je treći ministar graditeljstva. Znači ja sam godinu i pol gradonačelnik, ovo je treći ministar graditeljstva. Nadam se da će biti treća sreća i da će konačno obnova privatnih zgrada ne samo na Baniji, nego i u gradu Zagrebu krenuti brže, bolje. Ja to kao gradonačelnik grada Zagreba od novog ministra očekujem. Ako to bude Branko Bačić, hoće li ta očekivanja zaista biti? To nije moja odluka, to je odluka premijera, odnosno vlade, odnosno Hrvatskog sabora i vladajuće većine. Njihov izbor, meni su bitni rezultati. Meni je bitno da obnova privatnih zgrada konačno krene, a ne da bude onako kako je to vlada nazvala nestvarno spora. Ja ću još jednom podsjetiti da je obnova privatnih zgrada u nadležnosti države. Mislim da vidio sam neke naznake da bi se moglo ići ipak u centralizaciju, tako da nemamo tri institucije, minimalno tri institucije, jer se u zakonu o obnovi spominju čak i Gradski zavod za prostorno uređenje, pa i Ministarstvo kulture na neki način. Mislim da je dobro da se ide u centralizaciju, jer sam ja to govorio i kad sam bio saborski zastupnik, da je potrebno da jedna institucija upravlja obnovom privatnih zgrada. Jer kad imamo tri, onda imamo problem sa koordinacijom, imamo neke možda zategnute privatne odnose i to nikako nije dobro. Ako se ide u tom smjeru, ja to pozdravljam, jer sam to govorio još kad se donosio zakon o obnovi, kad sam bio saborski zastupnik, a ne gradonačelnik. Vjerojatno je lakše nabrojati saborske zastupnike i vladajuće većine i oporbe nego bivše ministre dviju Plenkovićevih vlada, ove trenutne i one ranije. Uskoro ćemo primjerice imati trećeg ministra graditeljstva samo u ovome mandatu. Saborska oporba kaže sve je to Plenkovićev PR. Anka Mrak-Taritaš pak smatra da možda nije problem u igračima, možda je problem u izborniku, pa bi možda njega trebalo mijenjati. Za mišljenje smo pitali i građane, evo što oni kažu. Slijedi glas Zagrepčana. Andrej Plenković objavio je smjenu ministra graditeljstva Paladine i ministrice EU fondova i regionalnog razvoja Tramišak. Kako komentirate njegovu novu rekonstrukciju vlade? Kako? Kao i sve obične komentare što se njega tiče. Niti znam šta misli, niti znam šta govori, niti znam šta radi. A što reći kad vidite da je to prvi puta? Događa se uvijek isto. Nažalost, nemam ništa puno reći, jednostavno. A pogotovo za ovu Tramišak kojoj nije ni dao razloga zbog čega ide. Oporba kaže da ipak Plenković je taj koji bi trebao otići, a ne stalo smjenjivati ministre, evo to već 20. Ma čujte, gledajte, iskreno da vam kažem, u Hrvatskoj ja ne vidim političara koji bi bio dobar i pametan premijer. Tako da dođe ovaj ili onaj, mi smo uvijek nedrapali. Ne? HDZ. Pa gledajte, nijednoj vladi nije ovoga, toliko ministra otišlo koliko njega, koliko 23, 24, 26. Uvijek kad neka ferica izađe, samo se ministri smijene. Da li bi trebao možda Plenković sam dati ostavku? Pa naravno. Oporba reka da je on glavni krivac. Pošto nisam u HDZ-u, kako imam volim reći ne HDZ, pa bi rekli da nisam on obitan. Znači, naravno da bi trebalo, već davno je trebalo dati. Ali sad se on busa, znate, sa Evropom. Ha, on stvara svoju ekipu oko sebe, to je definitivno. A sad, što je od toga i on mora mijenjati ako nešto ne štima. Ipak je do ministra, nije do njega. Da,
on očito da nije radio. Taj posao nije radio kak treba, ne? I adekvatno i ubrzano i napravio nešto u tih 10 mjeseci ili koliko je već bio, da. Znači li ta smjena ministra i rekonstrukcija vlade išta za nas? Znači, ne. To po meni ništa ne znači, samo produžetak ove agonije poslije potresa i poslije svega. Po ovome sveme gledajući sigurno koliko je ministra otišlo, već je sigurno da bi trebao dati ostavku. Znači nije moguće da ništa nije znao? Ne, sigurno nije. Očekujete vi nekakvu promjenu od ove nove rekonstrukcije vlade? Pa, a mislite što se tiče posla? Ne, ne očekujem ništa. Ništa novoga, jer je žalosno da tako dugo traje ta obnova. Da tako, bolje bi bilo da su dali, da ljudi sami izgrađaju, da su im dali materijal, neku pomoć. Prije bi se organizirali, bolje bilo. Ali ovako, nemate što reći, jednostavno nije kako bi trebalo. Šta za hrvatski narod uopće znači ta rekonstrukcija vlade, te smjene ministra, s obzirom da su već 20? To ti je sjaši kurta da uzraše murta, otprilike to. Kad neko ne zadovoljava njegove potrebe, onda ga makne, dovede onoga ko će ga slušati i ko će to izrašavati dalje. Je li to možda način rješavanja tih svih afera i ovog što se... Način rješavanja. Način rješavanja je smjena čitave vlade, ali to ne možete smijeniti, jer HDZ je HDZ. Oprema upravo to tvrdi da je zapravo Andrej Plenković glavni krivac i da bi on trebao dati ostavku. Pa to je već odavno poznato, samo tog filma mi nećemo vidjeti nikada. Tako barem dugo dok ne ode u Brisel i ne zasjedne na fotelju koju on dugo čeka. To je njegov cilj i čini mi se da mu je to glavna linija vodilja svega. Ma gledajte, to je jedan, kako bi ja rekao, jedna cirkulacija. Opet dođu novi ministri, opet su nove afere i tako to redom i tako bude još jedno 50 godina. Znači sve nas čeka isto? Apsolutno, apsolutno. Pa nema nekakvog komentara konkretnog. Ono, to je neminovno bilo da se neki ministri moraju promijeniti, a sad, evo ga, to je to. U njegovoj je vladi već 20 ministra smijenjeno, svaki put kad neka afera izađe, smjenjuju se ministri, oporba tvrdi da je zapravo glavni krivac Plenković. A on stvara svoju ekipu oko sebe, to je definitivno. A sad, što je od toga i on mora mijenjati ako nešto ne štima. Znači, ipak je do ministra, nije do njega? Pa, da, on očito da nije radio. Taj posao nije radio kak treba, ne? I adekvatno i ubrzano i napravio nešto u tih 10 mjeseci ili koliko je već bio, da. Gradonačelniku Tomaševiću čini se u zadnje vrijeme neke stvari baš i ne idu od ruke. Nije izabran u vodstvo stranke Zagreb je naš koja je registrirana u njegovu vlastitu stanu. Propala je druga utrka Snježne kraljice jer je na Sljemenu jednostavno bilo previše toplo. Nije proradio onaj veliki panoramski kotač na trgu Francuske republike. Kapitalnih projekata u Zagrebu nema. Zapinje već dugo i centar za translacijsku medicinu u sklopu dječje bolnice Srebrnjak, iako su milijuni eura iz EU fondova odavno osigurani. Novinari su ga pitali što s tim projektom. Hoćemo li novac morati vratiti ili će taj projekt konačno zaživjeti? Evo što je rekao. Znači, radi se o tome da budući da je izvođač radova raskinuo ugovor, da je jednostavno nemoguće završiti objekt do krajnjeg roka, da ne bi grad kao osnivač ustanove morao vraćati novac Europskoj komisiji i u tom smislu se sada radi projektna dokumentacija za mogućnost faziranja projekta kako bi se mogao povlačiti novac i nakon kraja ove godine, odnosno iz nove europske perspektive. Ali odluku o faziranju na kraju donosi Ministarstvo regionalnog razvoja, ali u konačnici zapravo donosi odluku Europske komisije. Znači, grad Zagreb je dao dozvolu da se krene skupljati projektna dokumentacija, odnosno da se potroši novac kako bi se pripremila aplikacija za faziranje. Tržišna i turistička inspekcija Državnog inspektorata od 7. do 11. siječnja ove godine obavile su ukupno 696 nadzora, pri čemu je njih 178 utvrđeno neopravdano povećanje cijena nakon 31. prosinca, kao i 67 povreda odredbi zakona o uvođenju eura. Od ukupnog broja nadzora tržišna inspekcija je obavila 398 inspekcijskih nadzora. Utvrđen je 51 slučaj nepoštene poslovne prakse neopravdanog povećanja cijena, od čega 29 slučajeva u uslužnim djelatnostima, 14 u djelatnosti trgovine na malo pekarskim proizvodima te 8 u ostaloj trgovini na malo.
Povodom Europskog tjedna prevencije raka vrata maternice najavljen je novi nacionalni preventivni program. Rak grlića maternice je maligna tumorska bolest koja se može prevenirati, a danas se uspješno liječi ako se na vrijeme otkrije. Upravo je njeno rano otkrivanje glavni cilj ovog nacionalnog programa koji bi na razini cijele države trebao zaživjeti iduće godine. Najbolji način za liječenje ove bolesti je njeno rano otkrivanje, a ono se otkriva takozvanim PAPA testom kojeg se može obaviti u sklopu ginekološkog pregleda. A kako bi potaknuli što više žena na testiranje, u planu je provedba novog nacionalnog programa u sklopu kojeg bi žene dobile poziv za obavljanje testa. I bez dakle, toga programa je odaziv na oportunistički screening, dakle odlazak žena na PAPA test bez poziva, dobar, bolji nego u većini europskih zemalja. I sa tim postotkom odaziva žena na PAPA test mi trebamo biti zadovoljni. Zahvaljujući tome nam kontinuirano brojke incidencije i smrtnosti od ovoga raka padaju. U prosjeku od ove bolesti godišnje oboli nešto manje od 300 žena, a 100 ih umre. Ipak uz današnje dosege medicine otvara se mogućnost da se ova brojka još značajno smanji. Jedan od načina je i cijepljenje protiv HPV-a. S obzirom da postoji mogućnost cijepljenja, dakle sprečavanja nastanka ovoga raka i s obzirom da postoji mogućnost organizacije ranog otkrivanja kroz nacionalne preventivne programe, Svjetska zdravstvena organizacija sa svojim partnerima smatra da postoji mogućnost eliminacije, eradikacije ovoga raka i da na tome trebamo kontinuirano raditi. Prije 10 godina prekinuto je provođenje ovog programa zbog, kako navode, tehničkih i infrastrukturnih razloga, a sada postoje mogućnosti da se s njime ponovno krene. Prva na redu je Virovitičko-podravska županija u kojoj će se od 1. ožujka započeti s provođenjem pilot projekta, a nakon godine dana kreće provedba na nacionalnoj razini. Ono što se očekuje od ove faze to je da nam detektira ključne neke točke ili rekla bih možda algične točke koje bismo morali riješiti prije nego što taj program podignemo na nacionalnu razinu. I očekujemo zapravo da prikupljanjem tih podataka, dakle najprije da poboljšamo odaziv, da vidimo koji su to načini poboljšanja odaziva na nacionalni preventivni program, konkretno baš ovaj, za prevenciju raka vrata maternice i da vidimo kako provoditi nacionalni preventivni program, koji su nam doista ključni sudionici u toj provedbi i kako njima olakšati sudjelovanje. Novost koju donosi ovaj program je da se uz PAPA test provodi i HPV test za sve žene starije od 35 godina. To nam omogućava da žena treba doći samo jednom ginekologu da bi obavila takav probir, odnosno nama u laboratoriju omogućava da ovisno o dobi žene odlučimo koji test će nam biti važniji u tom trenutku. Dakle, drage žene i djevojčice, dok projekt ne zaživi na nacionalnoj razini, odnosno dok ne dobijete poziv za testiranje, pobrinite se da kod vašeg ginekologa obavite pregled, jer zapamtite, iako ubojita, ukoliko se ova bolest otkrije u njenoj ranoj fazi, stopa izlječenja je gotovo 100%. USKOK je podigao optužnicu protiv župana Zagrebačke županije Stjepana Kožića zbog sumnji da je županijskim novcem platio privatni ručak osoblju kliničke bolnice Merkur gdje se liječio u siječnju 2020. godine. Kožić je ranije odbacio optužbe, a tijekom istrage koja je prethodila optužnicu nije bio uhićen zbog male štete koja iznosi nešto više od 5000 kuna. U nastavku pogledajte i naše ostale vijesti. Prema najnovim podacima sustava e-Vizitor u Zagrebačkoj županiji u 2022. godini ostvareno oko 56% više dolazaka i oko 48% više noćenja turista u odnosu na 2021. U odnosu na turistički rekord u 2019. godinu ostvareno je oko 91% dolazaka, dok je broj noćenja turista veći za oko 2% u odnosu na tu godinu. Gledano prema destinacijama, najviše gosti boravilo u Velikoj Gorici, Svetoj Nedelji, Jastrebarskom, Samoboru i Ivanić gradu.
Podaci iz sustava e-vizitor također pokazuju kako su najbrojni gosti, pored domaćih, bili oni s tržišta Njemačke, Italije i Nizozemske. Prvim školskim danom nakon praznika započela je provedba nacionalnog projekta Unapređenje školske prehrane učenika osnovnih škola i u svim školama kojima je osnivač Zagrebačka županija. Radi se o 31 matičnoj i 37 područnih škola, a podjela besplatnih obroka organizirana je za 12.725 učenika, odnosno za gotovo 2.700 učenika više nego u prvom polugodištu. Županija je rebalansom osigurala dodatnih 1,5 milijuna kuna kako bi dodatno opremili postojeće kuhinje i dokupili inventar za pripremu i posluživanje obroka. U svim matičnim školama kojima je osnivač županija postoje kuhinje, osim u jednoj koja raspolaže čajnom kuhinjom. Od 37 područnih škola, njih 24 imaju školsku kuhinju, a u preostale se obroci dovoze iz matičnih škola ili se dostavljaju mliječni ili suhi obroci. Od sutra do ponedjeljka na području Policijske uprave Zagrebačke provodit će se akcije Alkohol i droge i brzina. Akcije se provode s ciljem povećanja sigurnosti na cestama. Alkotestirat će se svi zaustavljeni vozači, te će se sankcionirati prekršaj nekorištenja sigurnosnog pojasa vozača i svih putnika u vozilima, nepropisnog prijevoza djece te ostalih prometnih prekršaja, kao što su nepropisno kretanje kolnikom, nepoštivanje prednosti prolaska, nepropisno preticanje, prekršaj vozača prema pješacima, nepropisna uporaba mobitela u vožnji i drugi prekršaj koji utječu na nastanak ili posljedice prometnih nesreća, poručili su iz policije. U Kašini se gradi područni objekt dječjeg vrtića Sesvete. Radi se o objektu površine 932 četvorna metra u kojem će moći boraviti 52 djece u dvije jasličke i dvije vrtičke skupine. Vrijednost radova i opremanja objekta je oko 2,5 milijuna eura s PDV-om, a radove je obišao i gradonačelnik. Na ovom objektu Sesvetskog dječjeg vrtića posebno se veseli ravnateljica. Evo što je rekla prilikom obilaska radova. Ne znam što vam reći, nego da smo izuzetno sretni da se to jako brzo realiziralo i da se privodi kraju, jer naša djeca i roditelji to silno očekuju i imaju potrebu za ovim vrtićem. Biće smješteno tu između 60 i 70 djece, to nas jako veseli, znači smanjit će se naša lista čekanja i veselim se da će se jako ugodno osjećati ovom lijepom, stvarno lijepo napravljenom i izgrađenom vrtiću. Evo, hvala.
Tradicionalno sjećanje rezerviran za rukometna prvenstva. Svjetska smotra u Poljskoj i Švedskoj počela je jučer, a naše rukometaše sutra očekuje prva utakmica protiv Egipta. Nakon toga u grupnoj fazi igraće još sa SAD-om i Marokom. Dobre pripreme su odrađene, slijedi još jedan večerašnji trening i onda sutra od 20 sati i 30 minuta u švedskom Jönköpingu utakmica protiv Egipta. Egipat je najbolja reprezentacija koja ne dolazi sa evropskog kontinenta. Pogledate klubove iz kojih dolaze njihovi igrači, sve vam govori, sve vam je jasno. Tako da evo, očekuje nas jedan rat svih 60 minuta gdje moramo biti koncentrirani, fokusirani i onda neće izostati ni dobar rezultat na kraju. Ponudio izbornik i detaljniju analizu reprezentacije koja je bila domaćin prošlog svjetskog prvenstva gdje su došli do četvrtfinala. Tamo su poraženi od Danske i to izvođenjem sedmeraca, a Danci su prošli dalje i u konačnici odnijeli zlato. Jedna reprezentacija koja stvarno ima dosta širok roster, imaju jednu dobru 6-0 iz koje vuku u leđa dosta dobro. Lijevi vanjski su ti koji donose jako puno odluka od kojih sve počinje i tu se moramo koncentrirati. Taj lijevi vanjski, srednji vanjski pivotmen su nekakve napadačke role oko kojih se dosta toga vrti. Naša obrana je na to spremna, pripremili smo se i na njihove individualne i na kolektivne karakteristike. Tako da evo, ozbiljna reprezentacija, organizirana i u fazi obrane, i u tranzicijama, i u napadu, ali respektiramo ih maksimalno, svjesni smo isto svojih kvaliteta. Optimističan uoči početka prvenstva je naš pivot Željko Musa. Pa ja vjerujem da je Hrvatska spremna, odradili smo odlične pripreme, nije bilo, hvala Bogu, povreda od onog početka, dobro smo trenirali, mislim da smo odigrali čak i ove zadnje dvije utakmice, ok, vidjeli smo šta ne smijemo raditi i šta moramo ispraviti. I mislim, ozračje u ekipi je fantastično i svijet očekuje početak ovog prvenstva. Nakon Egipta, Kauboji će u grupnoj fazi igrati još protiv SAD-a i Maroka. A na njihovom, nadamo se što dužem putu, bodrit će ih brojni navijači. U Švedskoj ima puno naših navijača, to nas veseli, to nam daje dodatnu snagu, to nas dodatno mobilizira i mi smo već naglasili 100 puta da je naša reprezentacija jednostavno ovisna o navijačima i evo, još jednom ih pozivamo i ovim putem da nas podrže u što većem broju, to nam puno znači. I još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti vedro i uz uglavnom slab vjetar. Temperatura zraka oko 8 celzijevih stupnjeva, niža tijekom noćnih sati. Bio prognoza i dalje razmjerno nepovoljna, a pogledajmo sada i kakav će nam biti petak. U Zagrebu će biti umjereno do pretežno oblačno. Ujutro na širem području grada moguća magla. Na večer te osobito u noći povremeno kiša, a u višem gorju moguća susnježica i snijeg. Vjetar slab, u okolnom gorju popodne umjeren jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka od minus 1 do 2, a najviša dnevna između 8 i 10 celzijevih stupnjeva. Što se tiče ostatka Hrvatske, bit će umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suho. Ujutro u unutrašnjosti ponegdje magla. Prema večeri mjestimica malo kiše na sjevernom Jadranu i u gorju, a u noći povremena kiša očekuje se u većem dijelu zemlje, u najvišem gorju susnježica i snijeg. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, na istoku jugoistočni. Na Jadranu ujutro uz obalu slaba do umjerena bura, a danju će zapuhati slabo do umjereno jugo i jugozapadnjak. Najniža temperatura između minus 3 i 2, na Jadranu od 5 do 9. Najviša dnevna između 6 i 10, na Jadranu od 10 do 14 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Ujutro je ponegdje u unutrašnjosti moguća magla, zbog čega se srčane i plućne bolesnike upozorava na adekvatnu zaštitu. Na oblaka može doprinijeti slabijem raspoloženju i manjku koncentracije. Kroničnim bolesnicima savjetuje se izbjegavanje suvišnih napora. Dragi gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.